Put oslobođenja, put povjerenja. Na splitskom groblju Lovrinec danas je veliki broj građana na posljednji počinak ispratio novinara, režisera i književnika Predraga Lucića. Među brojnima koji su se došli oprostiti sa Lucićem bili su i glumci Rade Šerbedžija i Žarko Radić, zatim Boris Dežulović, Senad Pećanin, Ahmed Burić, Milorad Pupovac, Davor Bernardić, Drago Pilsel. Kovčeg sa tijelom preminulog Lucića iz kapele ispraćen pjesmom Monty Pythona Always Look at the Bright Side of Life. U jeziku u kojemu živimo nema riječi ni imenice za našega tebe. A siromašan je jezik koji za tebe nema riječ. Tom si jeziku je to jedna riječ previše, svaki put za njega prevelik, vazda preko njegove sitne mjere. Prevelik, prejak, preglasan, predobar, predrag.